imali nekih pitanja? Evo ja. Dakle, ja sam bio svjedokom i prve utakmice prije 3 godine. U Vukovaru, bio sam svjedokom i kada je Pupovac ranije dolazio u Suboticu. I nekako se čini da ti kontakti, iako su poruke slične bile i tada i prije nekoliko godina i danas su, da oni kao da ne proizvode efekt u široj javnosti u Hrvatskoj i Srbiji. Dakle, je li to Sizifov posao, ovo što pokušavaju dvije manje raditi, je li detektirate krivce, što bi trebalo, je li drugačija politika potrebno učiniti, evo, na koji način, je li ste smislili ili planirate neke nove pothvate? Ne možemo utjecati na efekte naše i da činimo ono što smatramo da je potrebno i djelotvorno kada su u pitanju i boljice naših zajednica i ukupno hrvatsko-srpski odnosi. Mi cijenimo to što činimo i više nego pozitivnim i mislimo da pridonosimo uvelike kada je u pitanju relaksiranja odnosa. Naravno, kada su u pitanju učinci, u nekim krajnjim instancama svjesni smo zbog deficita kada je u pitanju naša moć, da ne možemo biti ne ključni, nego čak ni manje značajni čimbenici koji ukupnost hrvatsko-srpskih odnosa određuju na njih utječu. Naravno da nećemo odustajati, naravno da nismo pokolebani i naravno da, vidjeli ste i sada, ćemo ući u procese intenzivnog i bogatijeg suradničkog odnosa. Pa prije 3 godine, prije 4 godine, razmjena poruka između Hrvatske i Srbije je ipak bila drugačija. Danas se nalazimo u fazi komunikacije koju ne opterećuju više poruke koje stvaraju tenzije gotovo na dnevnoj osnovi. Imamo mnogo jedinu komunikaciju. Imamo oblike suradnje koji mogu biti bolji, ali imamo obliku suradnje. Ono što i to predstavlja neku vrstu bolje pretpostavke i za našu suradnju. Zato kad bogovi grme, onda mi mali pripadnici, kako reče Jasna Puka, možemo se samo sklanjati. Mi smo se sklanjali, radili smo i tada, i ono što smo i doprinjeli tome da se atmosfera stiša. Ono što trebamo učiniti jeste da izađemo iz ravnodušnosti u pogledu stanja odnosa između Hrvatske i Srbije, stanja odnosa između nas, Hrvata u Srbiji i Srba u Hrvatskoj. I mi smo danas ovdje zato da pokažemo da nismo ravnodušni kako je stanje tih odnosa. I da želimo pa makar minimalno doprinijeti tome da se ti odnosi unaprijede, da postoji bolja percepcija i da se krene nešto otvorenije u približavanje i u suradnju. Ako smijem samo nadodati, možda najbolji dokaz veće vidljivosti ili većeg značaja naše suradnje jeste da će na ovoj utakmici, za razliku od utakmice u Vukovaru, i predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić imati svoga izaslanika u liku Vanje Udovičića, ministra za sport, a hrvatski premijer je kao svog izaslanika Andrej Plenković poslao na utakmicu Tomaput veleposlanika Republike Hrvatske u Beogradu Gordana Bakotu. To mislimo da je više nego snažno priznanje našim nastojanjima da prostor suradnje ne samo obogaćujemo i učestavujemo, nego da, kako bih rekao, i u političkom smislu snažnije onda efektuiramo. Ima li još pitanje? Ja bih veselo Alša, da je Slobodna Evropa. Ja bih gospodina Pupovca zamolila da vam kaže svoju ocjenu o tome koliko država Srbija stvarno brine o srpskoj manjini u Hrvatskoj. Mislim pre svega na povremene nediplomatske ispade političkog vrha kada je reč o Hrvatskoj, a takvih je bilo i nadam se da će biti dalje. Mislim, plašim se da će biti dalje.
ja sam gost ovdje. Ja sam gost kod osjetljive i ranjive zajednice naše Hrvatske. I neću moći odgovoriti svih vaših razloganostima i vašim interesima i sve ono. Ali ću reći jednu stvar. Ako tamo negdje od vremena predsjednika Vlade Republike Srbije, doktora Kuštunice, predsjednika Vlade Ivo Sanadera, doktora Sanadera, započela je naša suradnja. I definirali smo neke osnovne cilje. I neke smo postavili. Jer tako nekako počinje i podrška Republike Srbije za zajednicu Hrvatske. Najprije skromnije, pa onda se to razvija. Ono što mi želimo jesu dvije stvari. Da se razvije institucionalna podrška zajednicu Hrvatske od strane Srbije, uključujući pokrajinu Vojvodinu. I istovremeno da se ustali i stabilizira suradnja između Hrvatske i Srbije. Nama dosta. A mi ćemo sa svoje strane sigurno raditi sve ono što ljudi koji drže do onoga što mogu dobiti ili što dobiju, a to bi za nas bilo veliki postignuć, jer je mislim stvari da predstavnike Hrvata i za Hrvatsku zajednicu ovdje, vratiti što je moguće veću vjeru. Ukoliko nema pitanja, ima. Gospodin Peralov, izvolite. Da li biste nam za obavezu preporučili da građani Srbije odu u Hrvatsku na more ovoga leta, šta će im se dogoditi, šta predviđate? I drugo pitanje je, kakav značaj ima rezultat ove utakmice za vas, dakle, za koga ćete navijati i kako se očekivanje? Predložio bih svakom građanu Republike Srbije da osjeti bilo koje mjesto na hrvatskom primorju unutrašnjosti i neka diskusiju vidi je li pojedinačni incidenti koji dobijaju preveliku, čini mi se, medijsku pozornost, utječu na sigurnost tamošnjih turista. Naravno da mi uvijek jasno i nedvosmisleno, kao što znate, svaku vrstu nasilja eksplicite osuđujemo. Sa tim nemamo nikakvih problema jer nasilje nije način na koji se treba iskazivati određena vrsta neslaganja. A kada je u pitanju utakmica, sam događaj, da će se, sama činjenica da će utakmica biti za nas je postignuće koje neće ni na koji način uticati na rezultat. Naravno da ću navijeti za reprezentaciju Hrvatske zajednice iz Vojvodine i rado ću čestitati čelnicima Srpske zajednice iz Republike Hrvatske ukoliko njihova reprezentacija je pobijedila. Što se tiče pitanja o tome da li građani Republike Srbije ovo ljeto mogu i trebaju dolaziti u Republiku Hrvatsku da obavljaju bilo svoje poslove, bilo posjete svoju rodbinu ili bilo da se otvore. Reći ću sljedeće. Nisu ugodne poruke i informacije koje čuje. Ali pokleknuti pred njima ne bi bilo niti čojstveno, niti hrabro, a niti fair prema onim ljudima u Supetru i onima u Hrvatskoj, koji nisu samo Srbi, koji su se tome usprotivili i koje na to gledaju sa zgražanjem. Nakon tih događaja, nakon tih incidenata i serije incidenata, koji su mogli biti slučajno u seriji, ali mogli su biti rezultat kumulativnih efekata, loše atmosfere.
hrvatska javnost, hrvatska opća javnost, uključujući državne institucije, su osvijestile potrebu ne samo osobe, nego potrebu efektivnog djelovanja da se takvi incidenti stave pod kontrolom. Na to mislim da se ne smijemo, kao što se mi u Hrvatskoj ne predajemo i ne posustajemo pred takvim incidentima, ja sam siguran da ni građani Republike Srbije to neće dati, bez obzira da li polo njihov bio dolazak na sezonski rad ili duži rad ili polo bio odmor. Mi tu napast moramo pobijediti. Kogod dođe, sudjelovat će s nama u izbijanju te napasti. Zbog protokola prekidamo sada, prevodimo kraju konferenciju za pisanje, idemo službenim posjedom za našem informaciju. Subotice, hvala vam. Hvala vam.